U Orašju je jučer održana komemoracija za iznenada preminulog glumačkog velikana hrvatskog i bosansko-hercegovačkog glumišta Ivu Gregurevića. Okupljena rodbina, brojni prijatelji, kolege, glumci, osobe iz javnog života na početku komemorativnog skupa odali su počast minutom šutnje. S velikim poštovanjem i tugom govorili su o životu i dijelu velikog glumca. Ivo Gregurević će biti sahranjen na mjesnom groblju Karaula u Orašju sutra u 14 sati, što je još jedna potvrda njegove privrženosti zavičaju. Ivo Gregurević je imao sreću da radi ono za što ga je Bog stvorio i da u tome bude najbolji, ne izazivajući zbog toga zavist manje dobrih, već opće poštovanje i ljubav. A to je rijetko i vrijedno.